Postoji obstrukcija, očigledna obstrukcija. Dakle, mi smo već prekršili, predsjedništvo je prekršilo zakon. Moralo je 15 dana nakon formiranja kolegija predstavničkog doma da predloži ime. I ja sam kao predsjedavajući, kao što znate, obavio konsultacije sa svim političkim partijama u Sarajevu i predložio predsjedništvu da održimo sjednicu predsjedništva i na tom i predsjednici saopštimo ime mandatara. Želim da kažem da sam stekao utisak da ušte to nije sporno. Dakle, ni da je Srbin, ni da je gospodin Tegeltija, kako je to predložio SNSD. Međutim, onda se odjednom pojavilo neki zahtjev da se to čeka. To čekanje je kršenje zakona. Ali očigledno da Bošnjaci misle da oni mogu da krše zakon kad ono hoće. I da on, njima to pripada, da je to njihovo prirodno pravo. Ja ne vidim razloga da se sastane predsjedništvo ni po jednom drugom pitanju dok se ne riješi pitanje predsjedavajući savjeta ministra. Kad me obavijeste ostala dva člana predsjedništva da su spremni, da se donese ta odluka, ja ću sazvati predsjedništvo. Dotle vidim, nema potrebe da sastane. Molim? Pa to smo završili jednom odlukom. Imaju neke stvari koje su dio neke prakse, to je znači srpske ambasadore razrješava, imenuje srpski član predsjedništva, bošnjački član predsjedništva, hrvatski član predsjedništva i mi se u to ne miješamo jedni drugima. Kada se pojavi zahtjev bošnjačkog člana za smjenom ili imenovanjem, mi to podržimo jer smatramo da nije ni pristojno da se mi petljamo u karakter ili ime ili kvalitet i ne znam nija. Tako isto tako smatramo da ono što je srpska kvota pripada srpskom članu predsjedništva, a ostala dva člana to formalno samo podrže i to je i u slučaju kad Bošnjak isto tako predlaže, mi to podržimo, ja bez obzira svidilo se to meni ili ne, to je praksa koju evo, ja podržavam da tako ide.